Pozdrav svima i hvala vam što ste se odlučili izdvojiti par minuta kako biste poslušali naše predavanje. Kolegica Matea Smajić i ja odlučili smo se za temu skrivenih homoseksualaca. Kroz ovo sažeto, ali zanimljivo predavanje, predstavit ćemo vam jedno istraživanje i upoznati vas sa drugom stranom homofobije. Poznato nam je kako je homofobija problem širom svijeta već dugi niz godina. Čak i u najrazvijenijim zemljama ova karakteristika stoji na popisu mana mnogih ljudi. Evolucijom opstaju najjači. Naučeni smo prilagoditi se okolini ili kako neki vole reći prirodi kako bismo uspjeli. Kako se prilagođavamo fizički, tako se prilagođavamo i karakterom. U svijetu gdje je biti homoseksualac loše, neki od pripadnika ove skupine sakrali su se iza lažne homofobije. Provedeno istraživanje, kao što će kolegica i kasnije napomenuti, ističe da su ponekad najžešći homofobi zapravo pripadnici homoseksualne zajednice, a svojom se glumom nastoje riješiti bilo kakve poveznice sa istom. Tijekom puberteta, svi tinejdžeri nađu se na raskrižju ova dva pitanja. Ja koji jesam i ja kakav bih trebao biti. Bitno je naglasiti da ovo nije jedan trenutak u kojem osoba odluči kako će postupati. Ovo je proces oblikovanja karaktera, stavova i ponašanja pod utjecajem okoline i bližnjih koji traje i do nekoliko godina. Pod utjecajem medija i društvenih mreža, mnogi donose zaključke koji ne oslikavaju stvarnost. Uzmemo li u obzir da nam je svima cilj uklopiti se i imati svoje društvo, nije ni čudno što mnogi odluče zatajiti svoj pravi identitet. Uzmemo li za primjer Hrvatsku, svima će nam biti jasno da je puno lakše biti straight ili se barem ponašati tako. Odrastajući u određenoj okolini, pojedinci mogu razviti negativan stav prema homoseksualcima. No problem je ako ta novostvorena homofobija postane zaštitni mehanizam i natjera iste te pojedince na negiranje svog identiteta ili mržnju prema samome sebi. Evo, lijep pozdrav svima. Moje ime je Matea i ja ću, kao što je Luka već napomenuo, reći nešto više o samim istraživanjima koja su provedena. Dakle, istraživači su proveli 4 kratka testa kojima su željeli pronaći razlike o tome što studenti govore o svojoj spolnoj orijentaciji i o njihovoj implicitnoj spolnoj orijentaciji ukoliko je ona prisutna. Istraživanje su proveli među adolescentima iz Njemačke i SAD-a. Na koji način su oni proveli te testove i kako su to doznali? U prvom dijelu istraživanja zadali su studentima zadatak da razvrstaju nasumične pojmove i slike u dvije kategorije. Jedna kategorija bila je gay, druga kategorija bila je straight. Slike su nasumično prikazivale istospolne parove i heteroseksualne parove, dok su pojmovi, s obzirom da je istraživanje bilo provedeno na engleskom jeziku, sadržavali riječi kao što su heterosexual, homosexual, gay ili straight. Prije svakog pokušaja razvrstavanja određenog pojma, odnosno slike u ciljanu kategoriju, ispitanicima bi se na zaslonu na trenutak pojavila jedna riječ. To je u određenom pokušaju bila riječ me ili ja, dok bi drugi puta to bila riječ others, odnosno drugi. Istraživači tvrde kako studenti koji su nakon što su vidjeli riječ mi, odnosno ja, brže svrstavali sliku, odnosno pojam, u kategoriju gay, a sporije u kategoriju straight nakon što su vidjeli riječ others, da bi to moglo upućivati zapravo na njihovu implicitnu spolnu orijentaciju. Za isti cilj su proveli još jedno kratko istraživanje u kojima su studentima dali nasobične slike o sasvim običnih ljudi, te su im dali zadatak u kratkom vremenskom roku da spare parove za koje one misle da bi, ajmo reći, dobro išli skupa.
Ukoliko bi neko od njih tu spario homoseksualni par, a prije toga je naveo kako je on ipak heteroseksualac, tada bi to ponovo moglo upućivati na njegovu skrivenu spolnu orijentaciju. U drugom dijelu istraživanja, odnosno drugi dio istraživanja, bio je namijenjen pronalasku samih homofoba. Prije samoga zadatka, studentima su podijeljene ankete u svrhu odgovora slažu li se oni ili ne slažu s navedenim izjavama. Neke od tvrdnji koje su ispitivačima bile ponuđene u anketi bile su sljedeće. U određenom sam se načinu osjećala kontrolirano i pod pritiskom od strane roditelja. Osjećala sam se biti ono što jesam. Za moju bi majku bilo uznemirujuće da zna da je sama s lezbikom. Moj tata izbjegava homoseksualce kada god je to moguće. Ukoliko se neko od studenata slagao sa sljedećim izjavama, tada je jasno da među njihovim obiteljima postoji homofobija. Prošlom su zadatkom željeli uvidjeti postoji li homofobni roditelji među ispitanim studentima, a sljedećim zadatkom željeli su uvidjeti postoji li možda homofobi među samim studentima. Kako su to ispitali? Zapravo, vrlo jednim jednostavnim zadatkom, odnosno igrom. Brainstormingom. Brainstorming je igra u kojoj studenti na temelju jedne zadane riječi moraju pisati što više riječi, odnosno pojmova, kojih asociraju ili koje vežu uz tu zadanu riječ. Ispitivači su studentima dali riječi različite prirode, te su im u jednom nepredviđenom trenutku zadali riječ gej. Ukoliko bi neko od studenata na riječ gej pisao uvredljive asocijacije, tada bi bilo zasigurno da je upravo ta osoba homofob. Što možemo zaključiti nakon ovih istraživanja koja su provedena? Pa zapravo, ako pogledamo istraživanja u prvi dio istraživanja u kojima je tražena implicitna spolna orijentacija i ako povučemo paralelu s ovim dijelom gdje su traženi homofobi, tada je bilo rezultata u kojima su studenti među kojima je pronađena implicitna spolna orijentacija na kraju i sami homofobi. To je ono što i je tema našeg rada, da su često homofobi ujedno i homoseksualci. Za kraj će vam još nešto reći Luka. Nakon što smo objasnili sam tijek i metode istraživanja, otkrićemo do kojih zaključaka su došli istraživači tijekom provođenja ovog eksperimenta. Kao što smo mogli pretpostaviti prije samog istraživanja, okolina ima najveći utjecaj na razvoj karaktera i ekspresiju istog. Budući da najviše vremena tijekom prvih godina svog života provedemo u krugu obitelji, oni su ti koji nas najviše oblikuju kao osobe. U svim sastavnicama istraživanja utvrđeno je kako su ispitanici iz otvorenijih i tolerantnijih obitelji više u dodiru sa svojom pravom seksualnom orijentacijom i uspješno prihvaćaju taj dio sebe. Drugim riječima, veći je stupanj poklapanja njihove prave seksualnosti sa onom koju prikazuju okolini. Na drugoj strani imamo ispitanike koji su odrastali ili se i dalje nalaze u okolini ispunjenoj negativnim stavovima prema homoseksualnosti i u okruženju manje tolerancije. Kod takvih je sudionika utvrđen nesrazmjer između istinske i prakticirane seksualnosti. Kod onih koji tvrde da su heteroseksualci, ali istraživanjem otkriveno da imaju homoseksualne nagone, također je pokazano kako imaju veću tendenciju prema diskriminaciji homoseksualne zajednice. Određeni pojedinci idu čak i toliko daleko da se zalažu za manja prava homoseksualaca, kao na primjer zabrana ženidbe ili posvajanja, kako bi se u okolini prikazali kao heteroseksualci, odnosno kao osobe koje su po njihovim mišljenjima normalne, odnosno više prihvaćene. Kada je riječ o seksualnosti, trebali bismo izbjegavati riječ normalno budući da ne možemo utjecati na nečije osjećaje, stoga normalno ili nenormalno u seksualnosti ne postoji. Još jedno zanimljivo i možda neočekivano otkriće jest da skriveni homoseksualci vide ostale pripadnike homoseksualne zajednice koji su prihvatili svoju seksualnost i javno ju pokazuju kao prijetnju. Ovakvo razmišljanje i potencijalni fizički incidenti
pokazatelji su postojanja unutarnjeg konflikta i neprihvaćanja vlastite seksualnosti. Za kraj, htjeli bismo predstaviti par ideja i načina na koje možemo iskorijeniti skrivenu homofobiju, a možda i homofobiju općenito. Mogli bismo vidjeti da veliki utjecaj na pojedince koji potiskuju svoju seksualnost imaju vršnjaci, roditelji i okolina općenito. Edukacijom navedenih skupina možemo smanjiti diskriminaciju, poticanjem javnih nastupa na kojima pod svjetla dolaze osobe iz homoseksualne zajednice također možemo pokazati kako je moguće biti svoj i prihvaćen ili kako bismo ostali u duhu prezentacije veličanstveni. Ne očekujemo da će homofobija nestati sutra ili možda čak ni u idućih nekoliko godina. Ali ono što možemo očekivati je da već od sutra svi oko sebe i svojih bližnjih stvorimo pozitivnu atmosferu u kojoj se svi mogu osjećati voljeno i prihvaćeno.